Evo kako vidite, Roštilj Radića, vapi su ovdje. Večera se nalazimo u Brčanskom klubu. Evo pa da vidimo dio ovako jednog šanka. Kako su? Negdje oko 7 sati, polako se okupljamo. Evo kako vidite, znači Brčanci ovdje u Melbourneu imaju svoj klub. Znači, ne manjka druženja ovdje u Australiji. Bosanaca ili Bošnjaka ili već kako hoćete. Kako vidite, sala je prelijepa. Ja? Evo, ambijent da pokažem. Poslije će biti i muzika, kako kažu, eto samo za prvo javljanje, da se ja javim.